Ovo je Radio Bosne i Hercegovine, ratni studio Mostar. Da se ne zaboravi i ne ponovi. Pišite, snimajte, pamtite. No samo nekoliko dana nakon što se oglasio u eter, HDZ i HVO pokušavaju zabraniti emitovanje radijskog programa. Srećko Vučina, tadašnji načelnik odjela za informativno-propagandnu djelatnost HVO-a i predsjednik izvršnog odbora HDZ-a, objavljuje naredbu o zabrani djelovanja Radija BiH Studija Mostar. Ne želi ni izgovoriti pravo ime medija, nego ga naziva Radio Sarajevo, Radio Postaja Mostar. Hrvatsko vijeće obrane općine Mostar na sjednici od 21. listopada 1992. godine donijelo je odluku o zabrani rada Radija Sarajeva, Radio Postaje Mostar. Zabranjuje se rad Radija Sarajeva, Radio Postaje Mostar iz razloga što nisu registrirani kod nadležnog organa u ratno vrijeme, dolazi do ometanja polja frekvencija radiovalova koji se koriste isključivo za potrebe obrane i nije sa Hrvatskim vijećem obrane Hrvatske zajednice Herceg Bosne niti sa Hrvatskim vijećem obrane općine Mostar dogovorena ni usvojena koncepcija rada niti kadrovska rješenja i struktura uposlenih. Pod 2. Sa radom Radio Sarajevo, Radio Postaje Mostar prestaje odmah. Za izvršenje odluke zadužuje se policija. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja.